Lijep pozdrav i dobrodošli u novu epizodu podcasta. Sa mnom je danas Matija Kačan, glumac Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku. Bog Matija i puno ti hvala što si danas ovdje sa mnom. Bog Tena, evo drago mi da smo se napokon uspjeli naći da ćemo pročaskati nešto lijepo i pametno. Evo, možeš nam se ti ipak malo detaljnije predstaviti kako bi te gledatelji malo bolje upoznali? Pa evo, htio sam reći nema tu puno, ali već sad nekako vidim da ima ovo 42. Ima ništa, rođen sam u Zagrebu, akademiju sam upisao sad 27 godina, prije toga sam studirao neke fakultete, tražio sam se kroz edukacije na fakultetima i sveučilištima, ali na kraju je ovo gluma pobjedila. Otišao sam u Split na prijemni, tamo sam završio. Poslije toga sam se vratio u Zagreb, bio sam slobodni umjetnik i radio sam po mnogim kazalištima u Zagrebu, snimio sam film ZG 80 i nakon toga sam došao u Osijek kao stalni član na poziv i postao sam stalni član Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku i evo sad sam ovdje, saznao sam 7 godina. Neki dan sam imao neki isti intervju pa sam čak bio iznenađen da je već 7 godina prošlo. Glumac sam, evo, jednostavno da sublimiramo. Reci mi, kako je to biti članom Hrvatskog narodnog kazališta, dramskog ansambla Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku i što onako izdvajaš kao srcu najdraže? Pa, kad sam tek počeo biti glumac, nisam uopće razmišljao da ću se jednoga dana naći u ansamblima, čak sam nekako izazirao toga. Mislio sam da ću, kao i svi nadobudni mladi studenti, mislio sam da ću moći vječno biti slobodnjak, da ću moći birati svoje uloge, da ću jednostavno svoju karijeru uvijek moći upravljati u onom smjeru koji ja želim, ali evo, život me brzo naučio da to i nije baš tako. I od tog nekog zaziranja od ansambala, jer sam se na neki način bojao, znaš kako ljudi funkcioniraju u kolektivu, ne znaš hoćeš se snaći, pa će ti ići na živce, pa sam se bojao ako jednom uđeš u taj kolektiv, hoću li moći iz njega izaći i tako dalje. Sve su to bile neke sumnje i na kraju sam se ipak odvažio zbog, iskreno financijskih razloga, jer kao slobodnjak ne možeš baš tako lako preživjeti u Hrvatskoj, premalo smo tržište i onda odvažio sam se na taj ansambl i sad vidim da mi je zapravo to godi, da mi je to dobro došlo. Zato što sam uvijek u treningu, nekad radim stvari koje ja nikada sebi možda ne bi namijenio da radim, ali eto, oni kažu da moram to raditi pa se ja moram na poslu sam to odraditi. Možda kao slobodnjak bi samo to odbio, ovako ne možeš. Ovako ti je izazov. Pa je, i onda se nađeš nekim situacijama da zapravo one stvari koje si mislio da ti ne pašu ili ne leže, da si zapravo u njima jako dobro plivaš i možda je i to neki smjer u kojem ideš. Tako da evo, već 7 godina sam u ansamblu, odmah od početka su me tako lijepo prihvatili da se, evo, mogu reći da ne žalim što sam došao i lijepo se osjećam ovdje. Mislim da imam podršku od ljudi i oni imaju podršku od mene i tako, lijepo je. A budući da si svestrani glumac koji uz to što glumi zapravo odlično pjeva i svira, je li tako? Ma, dobro. Zanima me kako povezuješ glazbu sa svojim poslom na sceni i slažu li se međusobno te dvije vrste umjetnosti? Ma, slažu se, pa naravno. A kako se ne bi slagali? Kako se ne bi slagali? Ja mislim da se sve vrste umjetnosti mogu spojiti i zajedno raditi neke jako lijepe umjetnosti i stvari. Poveziva se, to je uvijek dobro i mislim da moja glazba počinje još od najranijih mladosti, odnosno interes za glazbu. Završio sam i osnovnu muzičku klavir, onda sam malo pauzirao pa sam krenuo u srednju, pa na teoretski odjel, pa solo pjevanje, pa sve sam nešto koketirao. Na kraju u jednom trenutku sam imao i 2 fakulteta i srednju muzičku i više nisam znao što kako ne mogu to sve stići. I onda sam glazbu nekako napustio, ali evo, vratila mi se kroz glumu i to mi je jako drago. Jako volim kad me pozovu u operu, u sektor opere ili kad radimo neki musical, onda tu se mogu nekako opet vratiti u svoje djetinjstvo i vratiti glazbi, jer glazba i gluma uvijek idu zajedno. I to je nekako rijetko koje su predstave da glumac ne mora pjevati, a onda je tako to super izazov, ne? Volimo mi malo glumiti da smo pjevači. Da. A reci mi, idemo se malo sad prebaciti i na emocije. Kroz umjetnost zaista možemo puno brže i bolje i kvalitetnije izraziti sve ono što smo nakupljali. Pa kako tebi konkretno umjetnost pomaže izražavati vlastite osjećaje i smatraš li da nam može doprinijeti čak i razvoju samopouzdanja? Pa sigurno. Uhvatio sam se za ovo zadnje, samopouzdanje. Često ljudi misle da evo, glumac je pa sad oni su puni samopouzdanja, oni su, ne znam,
nemaju nikakve treme, nemaju strah od javnog nastupa, oni su tako samouvjereni, ali zapravo stvarnost je potpuno drugčija. Drugačija, da. Mislim čak i da ljudi koji su u glumi su često i tako i hipersenzibilni i na taj neki način u borbi sa samim sobom i sa možda i manjkom samopouzdanja se konstantno bore tako što glume i izlažu se pred ljudima, jer ako se ne baciš nećeš pobijediti strah. Stoga mislim da zaista te neke emocije koje evo u normalnom životu, iako ovo nije nenormalan život, ali je malo je sigurno izdvojeniji od normalnosti, ti daje da se susretneš s nekim emocijama s kojima se zapravo možda u realnom životu nikada ne bi ni susreo i po kojima moraš kopati, moraš ih tražiti, moraš vidjeti kako bi se ti snašao u nekim situacijama u kojima se u životu možda nikada nećeš naći. I onda je tu ljepota tog našeg posla, a i težina tog posla, jer često s tim emocijama nekada ne znamo kako ih koristiti, pa onda odemo nekad, možda evo ja nekad odemo neke prevelike šize, onda me je strah, onda ne znam kako ću to izvesti i onda počinje s to pitanja koje i najnormalniji čovjek bi sam sebi pitao, ali ja se moram s njima susresti i onda je to zapravo lijepo. Volim što moram konstantno raditi na sebi i zapravo emocije su ono što nas fundamentalno čini time što jesmo, a mi smo misaona bića ljudi sa evo sviješću i savješću i tu su emocije kao neka kruna te naše ljudskosti i onda mi je to zanimljivo da se baš bavim tim poslom. Prije sam nekako više mislio da se mi bavimo nekakvom, ajmo reći, poslom koji je uže vezan uz psihologiju, ali zapravo mi radimo posao pokazivanja emocija, a to ljudi često skrivaju. Da. Pa ja možda isto u privatnom životu skrivam, ali evo, posao me nekako tjera da se moram suočiti sa samim sobom svaki put. Da, sad si me baš podsjetio kad si govorio da čak i glumci i općenito javne osobe imaju isto možda problem sa samopouzdanjem, s javnim nastupom, pa me baš zanima i kod tebe konkretno, ali i kod tvojih kolega općenito. Sigurna sam da poznaješ možda čak i to kod sebe prepoznaješ, a da kod kolega također vidiš da su neki u privatnom životu introverti, a kada dođu na scenu postaju ekstroverti, zapravo izvuku neki svoj alter ego i mogu biti bilo tko. Pa kako ne? Pa to često ima, evo ja i kod komičara recimo, ne mora samo kod mojih kolega glumaca, ali ima nas i takvih. Ja sam evo igrom slučaja postao, prisilio sam se da postanem ekstrovert jer nekako sam počeo vjerovati da je lakše tako živjeti. Iako mislim da sam duboko u sebi introvert. Kao dijete bio, iako sam živahan, uvijek sam bio nekako više introvert, sad sam ekstrovert jer je lakše nekako prolaziti tako kroz život. Ali evo sve što sam stariji mislim da se ponovo opet nekako zatvaram u neku čahoru koja mi je kao draža. Ali to nema veze s glumom. Ljudi često misle ili ljudi misle da neko je jako dobar imitator i sada on će ti biti super glumac. To ne mora biti predispozicije. Najčešće nekakav tvoj osobni privatni život potpuno može biti suprotan od tog glumačkog života. Tako da često se pojavljaju komičari. Nažalost, evo, budu vrhunski komičari, svi im se smiju i svi vole kad ih god vide, a oni su zapravo u sebi najčešće, eto, bile su neke studije, sam čitao kako zapravo imaju velikih problema i s anksioznošću i sa depresijom. Zapravo na taj način su oni sebe, ajmo reći, liječili ili to su znali raditi, ali to ne znači da su oni u privatnom životu stalno veseljaci. Čak upravo suprotno se događa. I tako ima i kod mojih kolega isto. Nekad sam i ja tako, ne. Ali evo, često te ljudi doživljavaju na jedan način ovako vani pa ti daju takve uloge, ali mislim da smo mi puno više od tih uloga možemo puno više stvari pokazati, iako se to na prvu ne čini na van. Da, drago mi je sad da smo to razjasnili, jer kao što kažeš, ljudi to često poistovjećuju i zapravo misle, on je glumac. To je lagano nama, da. Ma nije lagano, da. Mi se isto borimo s tim, iznoje nam se dlanovi i strah nas i samo evo, češće se nađemo u toj situaciji, pa je ko padobran kad skočiš prvi put, pa i neko sad skače 100. put. Ok, uvijek je odgovornost, malo straha, ali dobro, bacam se, idemo. To je isto vještina koja se zapravo nauči. Nauči, da. A reci mi, Matija, možeš li se onda složiti sa mnom, kad već pričamo o umjetnosti, da bavljenje umjetnošću, bilo kojom vrstom umjetnosti, uistinu može imati jedan pravi terapijski učinak i zanima me kako ti točno to vidiš. Pa sigurno može. Kako se može? Sigurno može. Evo sad sam radio zadnja predstava koju sam radio, svira to ponovo Sem, nešto sam proučavao tako
te anksiozne ljude i depresivne, na koji način se oni s tim bore, jer evo ja, Bogu hvala, nisam se s time susreo u životu i nemam još uvijek tih problema. I onda kako smo proučavali Woody Allena i cijeli taj njegov život i sve, došli smo da on u nekom trenutku kaže koja ti je najljepša slika, on kaže slikar, on kaže Van Gogh, pa zašto Van Gogh, pa tako, Van Gogh. I onda sam vidio da taj Woody Allen kad je pisao, je znao zašto je stavio Van Gogha. Moj lik se bori sa depresijom, a Van Gogh je isto tako imao teške depresivne i anksiozne probleme. Na kraju krajeva si odrezao to uho i sve. I ti vidiš na njegovim slikama kako on to divljački je slikao i kako je zapravo taj cijeli njegov unutarnji svijet je prenesen na slike. I sigurno je to njemu bio terapeutski ispušni ventil. Kroz to da ti samog sebe možeš ipak izraziti na neki način. A kad ti sebe možeš izraziti na neki način, ja kao glumac, iako je to kroz drugu ulogu, uvijek stoji taj neki dio mene koji je u meni, koji zapravo ja pokazujem, a ljudi nužno ne moraju znati da ja sad glumim istinu. I mi se možemo sakriti pod krinkom lika, a zapravo jako, jako dobro raditi na sebi, odnosno s nekim svojim problemima se suočavamo i onda je naravno to terapeutski, jer kad se onda tim počneš duboko u sebi baviti, onda te to i liječi. Tako da zasigurno, često znam da ljudi vole i amateri i u amaterskim skupinama ima čak i neke, mislim da sa djecom sa nekakvim poremećajima, možda mentalnim ili kakvim god, da im gluma liječi, kao što ima i muzikoterapija liječi ti valovi koji im se stvaraju. I tako isto gluma kad jedni drugi imitiraju, sigurno. Mislim da su to izvedbene umjetnosti, one zasigurno imaju terapeutski učinak na čovjeka. Da. I evo reci mi za kraj, ako nam možda možeš izdvojiti, gledatelje bi to sigurno ako zanimalo, kako se možda kroz neke jednostavne dramske vježbice mi možemo ojačati i zapravo učiniti naš nastup pred drugima samopouzdanijim? Postoji li način? Pa postoji. Sigurno postoji, iako čak nisam u tom pedagoškom smislu potkovan, ali zasigurno evo ono što je meni jako puno, ako već idemo pred neki nastup, to je da recimo imaš neki predložak. Mislim da taj predložak, ono što meni je jako dugo sam se patio s time, ali zapravo to je najbitnija stvar, nauči tekst. Ali nauči ga toliko dobro da kao što neki ljudi znaju molitve iz Zdravo Marije, Slava Otcu, znači da kakva god buka bila, što god da se dogodi, ti ćeš znati to izgovoriti. To je preduvjet da si ti siguran u sebe. Znači da ako si pred nejavnim nastupom i nešto moraš reći, moraš znati što ćeš govoriti. I moraš znati, naravno, ja sada ne znam što ću govoriti, ali već sam pretpostavio u kojem ćemo smjeru ići i već se mogu nekako izraziti verbalno. Ali ljudi ako idu pred javni nastup, prvo to. Ti moraš jako dobro vladati onime što želiš nekome poručiti. Naravno, disanje je jako bitna stvar, da ti prije nekog nastupa abdominalno dole dišeš, umiriti svoje tijelo, svoje misli, pokušati. Ako neko ima problem sa artikulacijom, onda su to one nekakve vježbe pjevačke, i tako otvaranje tih međuprostora. Ali to se sve uči. Sad možemo mi puno toga, meni nije svaki put isto i ne moram se za svaki put isto pripremati. Kad imam glazbenu predstavu, onda više moram se pripremiti, naravno upjevati grlo, glasnice, a neke ne moram. Ali evo, ako ljude baš tako zanima to za javni nastup, moraju znati što će poručiti, koji je cilj i kojim putem će doći do toga. A to je sigurno taj tekst, recimo barem u glumi, je najbitniji, jer onda imaš to neku bazu, a nakon baze onda malo tijelo, malo se smiriš, malo ruke dolje i tako. Znaju to komunikolozi puno bolje nego ja, sigurno. Da, ali lijepo se nam objasnio, zapravo opet iz neke tvoje umjetničke perspektive. Pa da. Hvala ti puno, Matija, što ste danas bio moj gost. Bilo mi je baš lijepo s tobom. Evo, hvala ti što si me pozvala u goste i nadam se tvojoj uspješnoj gledanosti tvog podcasta. Hvala ti puno. A vi, dragi gledatelji, ukoliko vam se svidjelo ovo o čemu smo Matija i ja pričali, ukoliko možda sami imate problem s izražavanjem pred publikom, s javnim nastupom ili s izražavanjem vlastitih emocija, kliknite na poveznice u opisu ovoga videa jer ćete tamo pronaći vrlo zanimljive stvari koje ćete, vjerujem, htjeti i isprobati. Do nekog sljedećeg susreta, lijep pozdrav!